Građani Sinja upravo se okupljaju kako bi prosvjedovali protiv postavljanja antena mobilnih operatera u gusto naseljena područja bez ikakvih konzultacija s lokalnom zajednicom. Prosvjed je organiziran u koordinaciji s Hrvatskom udrugom za zaštitu od elektromagnetskih zračenja. U Sinju, preciznije u selu Radošić, je i Karmen Šore. Pa u Hrvatskoj je sljedeća situacija. Dakle, mobilni operater zaželi mjesto gdje će staviti svoju baznu stanicu, dogovori se sa privatnim vlasnikom i problem je riješen. U Europskoj uniji, čiji smo i mi navodno dio, situacija je bitno drukčija. Dakle, u Europskoj uniji potrebno imati lokacijske i građevinske dozvole. Sve ostalo reći će nam jedan od organizatora ovog prosvjeda, gospodin Miro Bulj. Evo o čem se radi. Zapravo, teleoperater je došao ovdje iznenada. Slučajno smo doznali da nas se u selu Radošiću u gusto naseljenom području žele postaviti antenu koja ima dokazano zračenja, elektromagnetska zračenja. Mi smo ovdje se okupili da obranimo zdravlje naše djece, jer je zakonodavac, to jest zakonodavno teleoperaterska mafija, skupa sa našim i saborskim zastupnicima i Ministarstvom zdravlja, žele nam ovdje ugroziti zdravlje naše djece. Mi smo spremni do kraja braniti zdravlje naše djece, ne samo na području Radošića, nego i cijeloga Sinja gdje su već postavili takve antene. To ćemo napraviti zajedno sa Hrvatskom udrugom za zaštitu od elektromagnetskog zračenja i podržavamo njihove ciljeve o izmjeni propisa da ne može se postaviti bez ikakve suglasnosti. Zahvaljujem, gospodine Bulj. Eto poruke zakonodavcu. Dakle, svi znamo što nam je začiniti. Toliko od nas za sada iz Splita, odnosno, pardon, iz Sinja. Hvala Karmen Šore koja nam se javila iz Sinja.